grizom. Što je s tim zapovjedanjima, da vas pitam, da li to laici smiju, vi ste svećenik naravno, da li pa recimo, u ovoj knjizi ima nešto o tome, pa malo me to možda čak izbunjivalo oko tih. Mi imamo autoritet, znači ne zapovjedamo mi u svoje ime, nego u ime Isusovo. Mislim, ja nisam laik, ja sam svećenik, ali laici isto mogu. Recimo ove godine, odnosno prošle godine kad sam bio na susretu za egzorciste u Čestohovi, bilo je baš riječi o tome da i laici mogu u ime Isusovo zapovijedati, ali to je, se koristi autoritet, jer zapravo mi po krštenju, znači, postajemo ud Krista svećenika, kralja i proroka. Kralja svoj proroštva.